Zdravo svima i dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite po naslovu, danas ćemo da vam pokažemo šta smo to kupili u DM-u. Ovdje imamo jednu popku Balea, imamo dezodoras Balea isto, imamo vlažne maramice Balea, i imamo ovdje jastučiće ispod očiju za njegu očiju. Ovdje imam isto jastučiće za njegu ispod očiju, vidite kako su lijepi. Ovo je jedan ljubičasti, jedan plavi. Zatim imam ovdje jednu masku, ona je od Breskve. Imam još ovdje dvije maske, ova jedna je od roze i naranđe, a ova druga je od lubenice. Sada ću ja, ovdje imamo jednu prekrasnu šnalu, imamo ovdje Balea gel za čišćenje ruku, imamo ovdje isto prelijepu masku za lice kao moja sestra od Breskve i imamo ovdje jednu masku isto za lice. Sada ću ona naprijed. Ovdje imam jedan Balea gel za čišćenje ruku, vidite. Zatim imamo ovdje jedan body spray, body mist, kako te vidio. I prije pomiješam, inače teško se otvaram. Samo se desilo. Da, prije pomiješam. Sad ću ja. Ovdje imamo jedan karmin crvene boje. Imamo ovdje Juicy Bomb, on je crvene boje, a ovaj isto Juicy Bomb je neke bijele, žute, ne znam koje baš. I imamo ovdje još jedno labelo od Balea. Ja sam kupila isto sebe na Juicy Bomb, ne znam koji je ovo tačno okus, ali pišite u komentarima. I zatim imamo ovdje jedan kao za njegu usana, vidite, to je za dan i noć, možete koristiti. Mišil? Da, nalijemo. Ovdje imamo jedne bombonce, ukus je ribizle i kokosom i imamo ovdje jedne flastere. Možeš i to pokazati. Dobro, ovdje imamo jedne nokte ljepljive, vidite kakvi su, ovi su jedne boje, ovi su druge boje i ovi su treće boje. Pišite koji su najljepši od ova tri. Ja vidim. Meni nekako zaista obe. Sad ću ja za kraj Nešto je posebno. Da, neki proizvod koji sam ja dugo tražila. Bio je malo skuplja, ali nema veze. Ovo je CeraVe, vidite kako je predivan. Inače ovo vam je kao za čišćenje lica, kad imate na primjer akne i sve tako. Možete očistiti. To je to. Vidimo se u sljedećem videu. Da, ovo je kraj videa. Ćao!